kako od novca kojim raspolažemo, bilo da je to 10 eura ili 100 eura, stvoriti više novca? Odgovor je pametnim investiranjem. Investirati možete u dionice, fondove, ETF-ove, zlato, nekretnine, umjetnine, na razne načine. Za razliku od štednje, investiranje ima nešto veći rizik, ali je i potencijal zarade, to jest prinos veći. U štednji su zadnjih nekoliko godina prinos ili kamatne stope bile od negdje od 0,1% do maksimalno 2-3% godišnje, ali kod investiranja su prinosi znali biti i 10% godišnje. Investirati možeš početi s vrlo malim iznosima, recimo 10 eura tjedno koje si zaradio ili uštedio. Naime, kod investiranja veliku ulogu igra složeni kamatni račun koji nam omogućuje da kroz duže vremenski period ostvarimo odlične rezultate.